Dakle, ja bih se prije svega htio zahvaliti Hrvatskoj gospodarskoj komori, jer ovo je jedan u nizu naših workshopova, radionica koje se odnose na ekonomsku stranu sporta, koji, kao što znate, je jedan veliki dio hrvatskog GDP-a, negdje nešto manje od 2%. I ovaj put govorimo o jednoj studiji koja se odnosi na ekonomiju velikih sportskih događanja. Ja sam zahvalan profesoru Globanu koji je preuzeo na to, na svoju ruku da napravi. Čovjek je sa ekonomskog fakulteta, ekspert je u Hrvatskoj za pitanje ekonomije sporta. I sad vidit ćete rezultate te studije, vidit ćete da su velike sportske priredbe izuzetno interesantne, kako sa sportskog motrišta, tako isto tako i sa motrišta gospodarstva. Mi u sljedećem periodu imamo nekoliko sportskih priredbi takvog međunarodnog karaktera. Europski festival mladih u Osijeku, to smo kandidirali za 25. godinu, isto tako svjetske igre na pjesku u Istri, isto tako 2025. Imamo svjetsko prvenstvo u krosu, isto tako u Istri, i na posljedku prijedlog da 2027. u Splitu imamo Europske igre, što bi bilo najveće multisportsko natjecanje u Hrvatskoj ikad.